Dragi gledatelji, ljubitelji sporta, dobro vam dan i dobrodošli u lipanjsku emisiju Sport u Istarskoj županiji. Gradski stadion u Labinu bio je domaćin završnice 18. festivala dječjih vrtića Istarske županije. Nastupilo je 9 dječjih vrtića koji su pobijedili na svojim natjecanjima u gradovima i općinama. Olimpijski festival dječjih vrtića Istarske županije održan je u organizaciji Sportske zajednice Istarske županije, Sportske zajednice grada Labina kao domaćina festivala, Nogometnog kluba Rudar iz Labina i Atletskog kluba Albona. Olimpijske igre djece koje u organizaciji Hrvatskog olimpijskog odbora zaživjela je punim plućima, živi već evo 18. puta organiziramo. Jako je lijepo i ohrabrujuće vidjeti ovako puno djece da se i žele i da su se uključili, da tako kažem, najmlađih uzrasta u sport. Sigurno će ih ta manifestacija pratiti dalje i stvarati im onu želju i volju da se zaista bave sportom. Toliko jaki, toliko snažni da kontinuirano plješćemo. Pozdravite tako djecu dječjeg vrtića. Izuzetno je važno da nam se djeca počinju već u najranijoj dobi baviti sportom. Vidimo da naše odgajateljice, odgajatelji to itekako njeguju. Prezadovoljni su dolaskom, a mi još više. Vama je ovdje da se igrate i igrajte se, a uz igru ćete postići vjerojatno i neke dobre rezultate. Želim vam puno uspjeha i čestitam vam što ste danas ovdje i što ste među najboljim sportašima, najmlađim sportašima Istre. Hvala i ja proglašavam Olimpijske igre dječjih vrtića otvorenima. Nakon ceremonije otvaranja natjecanja i podizanja olimpijske zastave, svi vrtići zajedno sa sucima u jednom defileu pozdravili su sve nazočne sudionike, roditelje i ostale gledatelje. Na završnici je sudjelovalo 9 dječjih vrtića koji su to zaslužili pobjedama na natjecanjima u istarskim gradovima i općinama, a to su dječji vrtići Duga Umag, Centar Pula, skupina Bubamare, Neven Ina Ridola Rovinj, Olga Ban Pazin, Pjerina Verbanac Labin, Crvenkapica Poreć, Petar Pan Vodnjan, Medulin i dječji vrtić Grdelin iz Buzeta. Sva djeca uspiju proći kroz ovaj svečani defile, naravno uz kontinuirani aplauz publike. Za naš vrtić to znači jednu tradiciju, jer evo mi smo već i 14. godinu stalno na olimpijskim festivalima. Ove godine nam je to uklopljeno u pojačane tjelesne aktivnosti u unutarnjem i vanjskom prostoru, znači da smo vježbali, trenirali svakodnevno u okviru našeg redovnog programa. Budući smo mi već pobjednici, dugogodišnji pobjednici na svim olimpijadama našim i onda idemo na županijsko, tako se pripremamo sa velikim veseljem, djeca uživaju, puno su takmičarskog duha, malo su nas kiša ometala, ali nismo se dali, išli smo na druge terene i jako se dobro osjećaju. Jako. I daćemo sad sve od sebe da se još bolje osjećamo. Ajde Adriano u napad! Navijamo. Bravo. Na završnici u Labinu sudjelovalo je oko 360 mališana koji su se natjecala u trčanju na 50 metara, skoku u dalj, bacanju tenis loptice, štafeti 4 puta 25 metara i malom nogometu. Bilo je tu mnogo cike i vriske, dječjeg veselja i razočaranja, nadmetanja u tome tko će brže, više i jače za svoj vrtić, svoju tetu i svoj grad. Uz mali nogomet za djevojčice i dječake posebno je zanimljiva bila posljednja disciplina štafeta 4 puta 25 metara koja je donosila zadnje bodove odlučujuće za konačni poredak. Treća staza čini mi se najbrža. Svako dijete dobilo je spomen medalju i diplomu, a za svaku disciplinu osigurane su medalje za prva 3 mjesta, kao i pehari za najbolji vrtić, pobjednika u malom nogometu za djevojčice, pobjednika u malom nogometu za dječake i pehar za fair play. Prvo mjesto u nogometu za djevojčice osvojio je pazinski dječji vrtić koji u finalu pobjedio Labin sa 2:0.
Jako mi je drago i da smo i sa curama jer smo prije sa dečkima i samo trenirajući žar, jedino to, upornost i borbenost. Bravo Labin i bravo nogomet dječaci. Kod dječaka slavili su mališani iz rovinjskog vrtića Neven i Naridola koji su u finalu s 2:1 slavili protiv Pazinjana. Evo, došli ovdje na teren, bile dobre volje, krenuli smo, igrali smo, vježbamo cijelu godinu, to je grupa koja ima sportski program od ove godine i s mlađim skupima i s predškolcima, tako da smo radili cijelu godinu, igrali i evo, dečki su osvojili. Najbržu štafetu 4x25 metara kod dječaka imali su mali Labinjani, a kod djevojčica Vodnjanke. Ukupni pobjednik bio je dječji vrtić Olga Ban iz Pazina, čiji su dječaci i djevojčice bili najbrži i najspretniji, te tako sakupili najviše bodova ispred dječjeg vrtića Neven i Naridola Rovinj i Labina. Naravno, odlično ste pripremili ekipu. Oni sad idu Jako puno to za nas znači, euforija je velika, šta da vam kažem, vježbali smo, nismo baš puno jer nam vrijeme nije dozvoljavalo, ali evo, djeca su dala sve od sebe, svoj maksimum i to je to, ne znam, sportski duh. Pehar za fair play osvojio dječji vrtić Medulin. Za nas to znači jedno veliko čast i ponos, jer kao što svi znamo, ovo je najbolji trofej, što je rekao i gospodin komentator. Ovo je trofej za fair play, tako da smo jako ponosni. Jesmo ponosni? Da! Bravo! I velika nam je čast da smo ga osvojili, bili na još jednom županijskom i vidimo se sljedeće godine. Hvala lijepo. Molim lijepa, pozdrav svima. Ura! Bila je to još jedna lijepa smotra sporta, veselja i dječje radosti, a mnogim će mališanima ovaj labinski dan ostati nezaboravan na putu prema odrastanju i ozbiljnijem bavljenju sportom.